Društvo, dobar dan. Evo nas u našoj posljednjoj lekciji za ovo tu tromjesečje. U ovom tromjesečju smo zapravo radili više tih pjesmica, vrtili smo se oko ove C-dur ljestvice, vrtili smo se oko ovih osnovnih akorda C-dur ljestvice. To su bili C-dur, G-dur, F-dur, A-mol i svi ti neki osnovni akordi. I pokušali smo malo svoje prstiće razgibati i doći do nekakve kondicije, odnosno forme za sviranje. Posljednja pjesma koju smo radili, dakle, bila je Sretan rođendan. Tu smo svirali melodiju i isto tako zadnji put smo radili akorde za tu istu pjesmu. Akordi su dakle bili C-dur, F-dur i G-dur, a danas ćemo to zajedno spojiti, znači melodiju i akorde, u zapravo kako to ide u jednu pjesmu. Isto tako, danas ćemo koristiti metronom i tempo koji ćemo koristiti biti će 85 udaraca po minuti. Tako da možete zajedno sa mamom i tatom ili sami, već kako znate, pokušati to svirati u pravom tempu. Naravno, ako on bude prebrz, usporite, pa onda probajte lagano povećavati taj tempo. Isto tako, kad budete svirali, pokušajte se pjevati. To je pjesma koju već svi znamo, pjevali smo je 100 puta na rođendanima, a pjevali su i nama. Tako da, jednostavno, pokušajte malo uspjevanje svoje akorde i svoju melodiju poboljšati. Evo, znači, radit ćemo s tempom od 85, svirat ćemo paralelno, a ja ću vam i pjevati tako da vam bude lakše. Možemo. Sretan rođendan. To se sada ponavlja. Ono što je bitno da uspijete jedan barem krug odsvirati. Ako ste uspjeli jedan, probajte dva, ali bez pauze. I onda ćete vidjeti koliko zapravo vam to dobro ide. Šaljite i dalje svoje videe. Na kraju ovog mjeseca napravit ćemo opet jedan kompilacijski video kolaža svih vas koji ste nam slali svoje snimke. Radujemo se njima i to je to. Ubrzo smo i na kraju ove godine. Nakon toga nas čeka ljeto sa mnoštvom zabranih sadržaja. Vidimo se. Pozdrav!